U Hagu je Marina Barukčić. Tužitelj je počeo s iznošenjem optužnice. Što je rekao o odgovornosti optuženih? Tužitelj Alex Witting i njegovi suradnici će danas 5 sati najmanje iznositi svoje uvodne riječi. Za početak su prošli kroz svih 10 točaka optužnice. Tih 10 točaka svode se na ratne zločine, zločine protiv čovječnosti, odnose se na ubojstva, na zarobljavanja, protjerivanja po političkoj i etničkoj osnovi, na mučenja. Optuženici, dakle Hašim Tači i još trojica njegovih suradnika iz OVK-a, ali kasnije i visoko rangiranih političara, su optuženi da su odgovorni individualno, ali i po zapovjednoj odgovornosti za smrt više od 100 ljudi na oko 30, zapravo precizno u optužnici piše 39 lokacija u Kosovu za vrijeme rata protiv Srbije i srpskih snaga koje je tada vodio Slobodan Milošević 98. i 99. godine. Tužitelj Alex Witting je rekao da će dokazati da bez obzira na to što građani Kosova smatraju Hašima Tačija, njihovog bivšeg premijera i predsjednika, predsjednik je bio i za vrijeme dok je uhićen, bez obzira što njih smatraju herojima, da će dokazati da postoji mračni dio povijesti OVK, ali je isto tako naglasio da nije ovo optužnica protiv svih članova OVK, nego isključivo protiv ove 4 osobe. Dakle, osim individualne odgovornosti imaju zapovjednu odgovornost, smatra tužiteljstvo, da su znali, da su mogli znati, mogli spriječiti brojne zločine, ali da to nisu učinili, a i da su saznali za zločine koje kasnije nisu procesuirali. Podsjetimo, i Slobodan Milošević bio je optužen za zločine na Kosovu, ali nije doživio presudu jer je preminuo 2006. Hašim Tači uhićen je prije 2,5 godine, tada je i prestao biti predsjednik. On i su optuženici nalaze se u zatvoru u Scheveningenu više od 2 godine. Neki su u svojim iznošenjima uvodnih riječi, odnosno izjašnjavanja o krivnji, i rekli da im smeta to što su ovdje 2,5 godine, što se toliko dugo čeka ovo suđenje. Danas su dakle započele uvodne riječi tužiteljstva, kažu da bi se možda moglo prolongirati i na sutra, pa ćemo čuti sutra i predstavnike žrtava, a nakon toga kreću uvodne riječi obrane. To bi trebalo sve trajati 3 dana. Dokazni postupak bi trebao započeti 11.4. Cijelo suđenje moglo bi trajati oko 3 godine, a možda čak i više, do prvostupanjske presude. Inače, ovaj specijalni sud ovdje je i dio pravosudnog sustava Kosova, dakle nije nitko nametnuo taj sud, pritisak jest bio izvana da se on osnuje, ali ovaj sud je dio pravosudnog sustava Kosova, no nalazi se ovdje u Hagu i na njemu rade profesionalci isključivo za ratno pravo i upravo zbog toga da bi dokazali svoju nepristranost u ovom suđenju. Hvala ti na svim informacijama. Bila je to naša Marina Barukčić.